Prethodni vikend bio je iznimno zanimljiv za 40 izaslanika mladeži Hrvatske demokratske zajednice Brodsko-posavske županije. Oni su naime sudjelovali na 13. općem saboru mladeži HDZ-a održanom u Zagrebu. Izabrano je novo vodstvo, a važne uloge pripale su istaknutim članovima lokalne mladeži. Tako je predsjednik Brodsko-posavske mladeži HDZ-a Marko Šimić izabran za jednog od 5 dopredsjednika. To je odgovorna funkcija koju evo i po rotaciji nekakvoj županija kako to dolazi u narednom periodu od 4 godine obnašat ću dakle dužnost jednog od potpredsjednika mladeži Hrvatske demokratske zajednice, dakle na nacionalnoj razini. Uz mene još su predstavnička tijela izabrani i Nikola Bošnjak, dakle u nacionalni odbor i kolegica Lidija Blažević u nadzorni odbor mladeži, dakle u naredni period od 4 godine. S 517 glasova ponovno je na nacionalnoj razini za predsjednika mladeži HDZ-a izabran Josip Bilaver, a za zamjenicu predsjednika izabrana je Ivana Župan. Svi su oni svjesni kako ih u sljedećem razdoblju očekuje nastavak već dobro poznatog puta definiranog izborima, u kojima je dosta tereta i na mladeži. Nadamo se da će u ovom periodu od 4 godine biti puno više prilike za edukaciju mladih ljudi u politici, da ćemo imati priliku zaista doći do izražaja naš rad mladih ljudi na dakle formiranju novih političara, novih generacija političara, da ćemo uspjeti svojim idejama i nekakvim prijedlozima unaprijediti i kako rad stranke, tako i političke scene u Republici Hrvatskoj. Smatram da je pred nama puno posla, dolaze nam izbori za predsjednika države. Mladež će i tu dati jedan obol, odnosno dati nekakav ukupan doprinos na tim izborima. Dakle, i poslije toga krećemo u realizaciju svojih planova i programa koje smo predvidjeli za ovaj naredni period. Mladež HDZ-a sve više je cijenjena unutar same stranke, što pokazuju brojne funkcije u općinskim, gradskim ili županijskim tijelima. U županijskoj skupštini imamo svoje predstavnike, u gradskom vijeću grada Slavonskog Broda imamo 2 predstavnika, u gradskom vijeću grada Nove Gradiške također mladež ima svoje predstavnike. Dakle, u općinama imamo od načelnika, dakle općina Stara Gradiška, do zamjenika načelnika, da ne nabrajam općine, općinskih vijećnika itd. Mladež zaista participira u toj nekakvoj kako izvršnoj vlasti, tako i predstavničkoj vlasti. Nadam se da će tako biti i na nacionalnoj razini nakon ovih izbora, kako je predsjednik stranke Tomislav Karamarko najavio. No Šimić inzistira kako mladeži nisu opterećeni pozicijama, već neumorno daju svoje ideje i elan kao doprinos radu same stranke.